Žive Hrvatske
budućnosti? Znamo da nas, svi mi znamo da nema mjesta na zemljopisnoj karti gdje Hrvata nema, pa je ovo svakako način da se upoznajemo i približavamo, a našemu Zvonki Milosu prijatelju svakako posebna pozdrav, jer je danas slušnije što je ovaj projekat krenuo. Mi se javljamo iz Čilekovog Brijega, to je mjesto u zapadnoj Hercegovini. Važi kao središte je administrativno i kulturno i gospodarsko i sportsko, a to o tom svjedoče naše rezultati u posljednjih 20-30 godina, gdje smo od jedne nerazvijene sredine u bivšoj državi postali smo među 4-5 razvijenih, najrazvijenijih sredina u Bosni i Hercegovini. Mi možda neki znaju manje, neki više, da funkcioniramo u državi koja nije baš idealno organizirana, ali pored toga mi smo uspjeli postići određene rezultate, pogotovo u gospodarskom smislu, jer gospodarstvo je svakako nositelj razvoja svih sredina, tako i ovdje naše Hercegovine. I to je ovom prilikom zahvaljujem se svim našim ljudima koji daju doprinos i nose teret razvoja Šelkovog Brijega. A što se tiče ovakvih projekata i programa, svakako su poželjni da bi danas mladi bolje se upoznali. Ja sam danas suočeni sa ovom problematikom opet nekih iseljavanja i naseljavanja, ali ovo je možda način da te naše probleme ublažimo i da bolje upoznaju se ljudi koji su već davno otišli iz ovih prostora. Darija i Lea, učenici su iz ovogodišta između 5 godina i 14, tako da pokrivamo i predškolu, osnovnu školu i srednju školu. Grijeh i čovjek. Ja nikad neću znati gdje se naš različiti smisao sastavlja. Pod Brijegom voda teče, ljudi se muče radom, a Brijeg stoji plav i visok, susjed Nepalac. U noći ga ne vidimo. Svi smo duboko u noći, ali znademo, on je tu, ko čutanje težak. Mi rastaćemo se tuđi jednom drugom. Ja mu reću, a Brijeg se neće naći. Ta plava skamena. Široki Brijeg, sjedište Zapadno-Hercegovačke županije, smjestio se između Čavolja na sjeveru i Biokova na jugu. Na padinama su naselja, često uz rub krških polja, najvećeg mostarskog plata do manjih, Mokarskog i Kučerijskog. Sa umornom subsredozemnom klimom i bogatim vodama, vrtovi obiluju povrćem, rađaju sve vrste voća. Mogućnosti su i za stočarstvo, pčelarstvo. Široki Brijeg danas broji oko 30.000 stanovnika. A kako su to bili početci? Povijest jednog grada počinje uvijek mnogo prije nego što je to zabilježeno. Naš grad, to je širokobriješki kraj, svoju povijest počinje još od povijesna doba sa gomilama i gradinama na Rižavom kvaliteta. Svjedoci srednjega vijeka su utvrda u Borku, Mokrski, te niz sačuvanih stečaka i ostaci starokršćanske bazilike u Mokru. Stoljeća su prolazila, stoljeća kuga, glavi, ratova, a najpogubnije su godine za vrijeme tog rata. 400 godina vladavine prisile su mnoge obitelji, prisvića i prisvita. Najseljava. Samo središnje grada zvalo se Lise, a dio Komljenica Čemer. 1846. početak grada Širokog Brijega, Franjevačke crkve i samo stana na Širokom Brijegu. Kako je to mjesto postalo duhovno žarište i uljubljeno središte cijele Hercegovine, čitav grad dobiva ime Široki Brijeg. Tijekom komunističke vladavine je grad promijenio ime Lešnica. Stari naziv Široki dobiva 1991.
kad su oškrenuta vrata demokracije. Franjevci imaju najveću ulogu, ne samo u vjerskom smislu, već i u kulturnom i obrazovnom. U zgradu gimnazije, Franjevačkog samostana, crkve Uznešenja Blažene Djevice Marije, valja spomenuti Franjevačku galeriju te Akademiju likovne umjetnosti. Nažalost, vlada je bila često široko kraja. Samo jedno suho razdoblje značilo je da se nakretine. Iznimno gladne godine bile su za vrijeme Prvog svjetskog rata i poraća. Vlada je bila pokupna za mnogo vojnu dječicu. I opet, kao tursko doba, Hrvati su uz narod napravili zmještanja hercegovačke djece u Slavoniju na čelu s Radinakom. Od sigurne smrti spašta na tisuće djece. I seljakone su stalna sudba našeg kraja. Na prijelazu u 20. stoljeće mnogi Hercegovci otisnuli su se preko Baje. I kasnije, za velikih ratova, nastavlja se egzodus. Od Amerike preko Australije do Europskog zapada i Zelene Irske. Nažalost, i danas smo svjedoci još jednog iseljeničkog vala. Mladi osobe teže boljem životu i izazovu, ali široki prije i cijela Hercegovina ne ostaje pusta. Kako netko reče, Hercegovina cijeli svijet naseli, ali sebe ne raseli. Ponije se već odavno po plodu poznaje. I tko ti može kazati što nisi? Otkri mi taj, gdje si se izgubio, jer tvoja budućnost o prošlosti visi. Stoga pusti korijenje, pusti neka zemlja procvate. Ne boj se zlokobnog jecaja sove, daj suncu djecu, rodi žito i oblake. Neka se gnjezda obnove, tak, sve što je bilo, bilo je, ili će biti, ili će se otrovati sokovima neplodnosti tvoje. Lijepi pozdrav iz Širokog Brijega, Vukovaru i Dabdažu. Nadamo se da ćete nam biti dragi gosti u srcu Hercegovine.